Dragi ljudi, evo još jedno svjedočanstvo kako je strukturiran rad i pospremljena glava uz čisto srce, naravno preduvjet da se ispiše povijest svog života. Sinoć su dvije plavuše, kako bi rekla slijepa srca kad nas vide, a utemeljiteljice pospremi glavu programa, osim prekrasnog klasičnog dana ispunjenog kulturnim događanjima, konkretno u Grazu gdje sam došla Brigiti na vikend, izabrali subotu navečer provesti online u Beogradskoj areni na prateći MMA borbe, zbog toga što je jedan od MMA boraca jučer ulazio u svoju prvu MMA borbu. U stvari on nije MMA borac nego boksač. To je boksaču kluba u kojem su mi trenirali i Žderica i moja ona, te s kojim je moja ona i postala nacionalni prvak, kluba Leonardo, boksač, stariji od njih, njihov tada i veliki uzor. Jučer je otišao u ring, dakle boksač je otišao u MMA ring i prihvatio poziv iskusnog, odličnog, prekaljenog MMA borca jako poznatog Vase. Dakle, nepoznati tihi čovjek s velikim Č, veliki radnik, vrlo teškog života, kao i mnogi borci u mnogim ringovima. Jučer je okušao, prihvatio poziv da uđe u MMA ring i poravnao stvari, posvjedočio u prvom dijelu prve runde što znači čisto srce, pospremljena glava, strukturiran rad, neodustajanje i sve ostalo što resi svakog pravog borca. Zašto ovo dodatno govorim? Zato što na jednoj duhovnoj razini, složit ćete se, MMA ring jako je povezan ne sa plavušama nego sa svima. MMA ring je život. I radite svaki dan na tome da u prvom dijelu prve runde borbi koje su vam nepoznate i ringova s kojima se susrećete prvi put, poravnate priču onako kako to Bog hrabrima pomaže i proslavlja se kroz njih.